Zahvaljujem. Evo, poštovane kolegice i kolege, dakle Vlada nam je uputila u saborsku proceduru Prijedlog zakona o dopuni Zakona o PDV-u kojim bi dobila ovlast da uredbom privremeno snizi stopu PDV-a na gorivo, dakle s 25 na minimalno 15%. Dakle, počnemo s onim što je svima jasno, a to je da je gorivo skupo. Prijevoznici trpe gubitke već 2 mjeseca, poljoprivrednici, ribari, mali poduzetnici, svi osjećaju energetski udar koji dolazi s ratom na Bliskom istoku, zatvaranjem Hormuškog tjesnaca. Apsolutno razumijemo to i tražimo konkretnu učinkovitu pomoć, ali upravo zato i postavljamo pitanja jer ako mjera ne funkcionira onako kako Vlada tvrdi onda nismo zaštitili građane, samo se pravimo da jesmo. Dakle, prvo pitanje je tko garantira da će ušteda doći do crpke? Dakle, postoje 2 vrste poreza u cijeni goriva i razlika je važna. Dakle, trošarina je fiksni zakonski iznos po litri. Kad se smanji trošarina za 5 centi, tih 5 centi automatski izlazi iz cijene, dakle to je zakonska obveza bez diskrecije. PDV funkcionira drugačije, PDV je postotak na krajnju prodajnu cijenu i kad ga Vlada smanji, prodavač nije zakonski obvezan tu razliku prenijeti na potrošača. Dakle, može je zadržati kao veću maržu. Na tržištu s jakom konkurencijom tržišni pritisak to obično sprječava. Dakle, ali na hrvatskom tržištu goriva INA ima dominantni položaj, dakle INA u vlasništvu mađarskog MOL-a, odluke o maržama donose se u Budimpešti, a ne u Zagrebu. Dakle, hrvatska Vlada može mijenjati PDV stopu uredbom, ali nema pravne poluge kojom može osigurati da ta promjena dođe do benzinske crpke. Na primjer, evo Španjolska je '22. godine isto tako smanjila PDV na gorivo s 21 na 10% i analize su kasnije pokazale da je 1/3 ušteda ostala u maržama distributera. Dakle, nikad nije stigla do crpke, do vozača. Razni stručnjaci nazivaju ovu mjeru, evo i ovdje smo čuli, a i slažemo se, dakle ovo je politička odluka, politička mjera, ne ekonomska. Upozoravaju da je plivajući PDV komplicirana računica koja otvara prostor za nejasnoće i samim trgovcima je teško pratiti kad nastaje obveza. Imate i predsjednika udruge autobusnih prijevoznika koji je rekao da smanjenje ulaznog PDV-a prijevoznicima ne znači doslovno ništa. Dakle, jedan od glavnih argumenata za ovaj zakon, a to je zaštita prijevoznika, evo oni sami kažu da taj argument ne stoji. Drugo pitanje, evo što zakon zapravo kaže. Ako pogledamo članak 38a, Vlada dobiva ovlast da uredbom propiše visinu stope PDV-a na energente u posebnim okolnostima. Dakle, nigdje u zakonu nije definirano što su posebne okolnosti, dakle nema praga cijene nafte koja aktivira mjeru, nema maksimalnog trajanja uredbe, nema obveze da Vlada o primjeni izvijesti Sabor. Vrednovanje ovog zakona predviđeno je tek nakon 3 godine. Dakle, zakon ostaje trajno u pravnom sustavu bez datuma isteka, bez automatskog gašenja ovlasti. Dakle, to nije instrument za zaštitu građana, to je instrument diskrecijske vlasti bez jasnih kriterija, a u politici diskrecijska vlast bez kriterija uvijek završi korištena šire nego što je bila namijenjena. Treće pitanje se tiče trošarina, ali Hrvatska je već smanjivala trošarine, to je i funkcioniralo, bilo je automatsko, transparentno, međutim sada Vlada kaže da je iscrpila nacionalni dio prostora za smanjenje trošarina, da je zatražila od Europske komisije mogućnost ulaska u ovaj europski dio trošarina. Evo, možda je to istina i vjerujemo da je to tako. Zanima nas evo analiza koliko je točno taj preostali prostor, koji dio trošarina je nacionalni, koji je europski, koliko točno iznose. Te brojke nisu u obrazloženju zakona, ono na neki način traži se da vjerujemo Vladi. Pitala sam evo što je sa trošarinama na benzin.
jer smo govorili o trošarinama na dizel, čuli smo da tu ima prostora, pa evo zaista pozivam Vladu da iskoristi dakle taj prostor za smanjenje trošarina na benzin. Isto tako o autoplinu, evo čuli smo da nema trošarina na autoplin, međutim pitanje je kako su onda cijene autoplina u Hrvatskoj među skupljima u Europi, je li na pojedinim benzinskim postajama dosežu i do 1,3 eura po litri, dok je prosječna cijena autoplina u ostatku Europe ispod eura, znači od 0,7 do 0,9 eura po litri. Dakle, Hrvatska je oko više od 50% skuplja od Italije. Što rade druge EU članice u ovakvim situacijama? Evo Italija, Portugal, Slovenija, Irska, dakle one su sve u ovim krizama smanjivale trošarine, jasno definiran iznos, jasno definiran rok, automatski učinak na cijenu. Francuska i Njemačka preferiraju izravne transfere ugroženim kućanstvima jer opće sniženje cijene goriva subvencionira sve podjednako. Dakle, ovom sniženjem cijene goriva dakle subvencionira se i bogatog i siromašnog i vlasnika nekog velikog ili moćnog automobila, nekog BMW-a i tako dalje i korisnika malog. Dakle, ciljana pomoć ide onima kojima treba, a ne ovako da je širok obuhvat. Mađarska, neko je spominjao ovdje Mađarsku, Mađarska je bila uvela administrativnu kontrolu cijena, a na kraju je dobila nestašice, crno tržište, dakle u tom smjeru ne bi smjeli ići. Ako pogledamo kontekst hrvatskog gospodarstva, Hrvatska je u strukturno osjetljivom položaju, da kažem najblaže rečeno, je li oko petine BDP-a direktno ili indirektno ovisi o turizmu. Sezona evo počinje za koji tjedan. Skupo gorivo udara prijevoznike, hotelijere, iznajmljivače, ali i turiste koji dolaze automobilima. Dakle, nemamo diversificiranu industrijsku osnovu koja bi amortizirala energetski šok. Uvozimo većinu naftnih derivata i već godinama imamo strukturno višu inflaciju od europskog prosjeka. Dakle, energetski šok pada na već nategnuti sustav, da tako kažem. U takvom kontekstu dvotjedna korekcija PDV-a, jer toliko prema najavama traje ova mjera, ne rješava ništa strukturno. Može kratkoročno usporiti rast cijena, međutim sutra, preksutra i dalje ćemo imati isti problem, a zakon koji smo dali Vladi diskrecijsku ovlast ostaje zauvijek. Dakle, što bi bilo dugoročno rješenje? Svaka ozbiljna rasprava o cijeni goriva, općenito o energiji mora završiti ovim pitanjem, inače raspravljamo o simptomima, a ne o bolesti. Dakle, Hrvatska ima izniman potencijal za energetsku neovisnost, sunce, vjetar, more, dakle svaki kilovat proizveden iz obnovljivih izvora jedan je kilovat manje uvezenog goriva. Svaki dom sa solarnim panelima manje ovisi o cijeni nafte na Hormuškom tjesnacu. To nije ideologija, to je ekonomska sigurnost i nacionalna otpornost. Elektrifikacija javnog prijevoza smanjuje ovisnost o gorivu. Prijevoznici koji danas trpe dvostruki udar bili bi imuni na naftne šokove da voze električno. Dakle, to zahtijeva dugoročna javna ulaganja, ne dvotjedne PDV korekcije. Ciljana izravna pomoć ranjivim sektorima i kućanstvima s niskim primanjima učinkovitija je i pravednija od općeg sniženja cijene koje subvencionira sve podjednako. I konačno razgovor o sustavnoj poreznoj reformi. Stalno evo govorimo da Hrvatska ima jednu od najviših stopa PDV-a u EU, 25%, to je strukturni problem koji sputava potrošnju i konkurentnost. Umjesto ad hoc interventnih uredbi koji dolaze i prolaze s krizama, trebamo razgovarati o sustavnom sniženju PDV-a uz kompenzaciju kroz proširenje porezne baze. To bi bila prava zapravo liberalna reforma, predvidljiva, transparentna i tržišno neutralna. Dakle, ovaj zakon postavlja jedno obećanje, jeftinije gorivo, međutim ne daje nikakvu garanciju da će se to obećanje ispuniti. Ne definira kad se aktivira, ne obvezuje prodavače da sniženje odnosno prenesu na potrošače, ne štiti prijevoznike koji su navođeni kao glavni razlog za hitnost, ne sadrži fiskalnu procjenu i ostaje trajno u pravnom sustavu bez ikakve kontrole. Hrvatska evo zaista zaslužuje
bolju energetsku politiku od ovih dvotjednih zakrpa, zaslužuje transparentne mjere s automatskim učinkom, ciljanu pomoć onima kojima stvarno treba, koji stvarno trpe i dugoročnu strategiju koja nas čini manje ovisnima o naftnim šokovima s druge strane planete. Dakle, podržavamo, evo mi u stranci Centar i u klubu podržavamo svaku mjeru koja stvarno i transparentno snižava troškove građanima i tražimo evo od Vlade da odgovori na ova pitanja koja su ovdje postavljena. Dakle, koliki je preostali prostor za smanjenje trošarina ako smo na dizel iscrpili, što je sa benzinom, koji su, kako će se osigurati da sniženje PDV-a dođe do crpke, do potrošača, da ne ostane u marži stranog vlasnika, koji su točno kriteriji za aktivaciju uredbe i kakav je plan za dan nakon kad se dvotjedna mjera iscrpi, a kriza ostane. Evo, zahvaljujem.